Hvala. Da, ja sam se isto htio na sličnu stvar replicirati kao i zastupnik Burić. Rekli ste, vaši vrijednosni sud bi da je to strahota od emisije o UDBA-i, tako ste rekli. Ja mislim da to nije strahota, nego hvala Bogu da je takva emisija uopće već jedan put snimljena u Hrvatskoj državi. Žalosno da je toliko godina trebalo da se uopće snimi takva emisija. A na konto te emisije prije nekoliko dana su se pojavile vijesti o tome kako ministrica Vesna Pusić u Njemačkoj pregovara o tome da se Njemci traže da se ukine porez teleoperaterima, što je Vlada Republike Hrvatske danas upravo i učinila od 6%, a za uzvrat Vesna Pusić tražila da se povuče tjeralica Interpola za Perkovićem i Mustačem. Pa ćemo vidjeti da li će se i drugi dio te pogodbe na taj način ostvariti, kao što je Hrvatska upravo danas ostvarila svoj dio pogodbe i ukinula porez od 6% teleoperaterima. Kad smo ga donosili, rekli smo bit će do ulaska Hrvatske u Europsku uniju, evo prošlo je koliko? 2, 3 mjeseca, 4 i upravo danas je taj porez od 6% teleoperaterima ukinut. Kad je riječ o HTV-u, spominjali smo sam sadržaj i kvalitetu tog programa. I ja sam spominjao, još ću se jedanput spomenuti serijal Heroji Vukovara, treći dio tog serijala koji je najgledaniji dokumentarni serijal prema podacima koji su dostupni od ovoga što je snimljeno od kad je uspostavljena Hrvatska država na HTV-u. Treći dio tog serijala HTV uporno nije htio i ne želi niti otkupiti, niti prikazati, i mislim da bi se trebalo, a gledamo naravno te koje kakve partizanske filmove u nedogled.